Ja vas molim, ko ima dijete pored sebe da nije platilo karte, da ga stavi u krilo, jer imamo ovdje ovo nezgodnu situaciju, ljudi su platili karte, a nemaju mjesta. Molim vas, ko ima neka ovdje našim redarima javni između da ima neko mjesto, hvala. Ajmo redari malo između redova da vidimo mi tu situaciju gdje ima možda jedna, dvije konca. Brano, malo pregledajte, oni sam ja malo pregledajte. Jer sad će i večera da to bude stvar, svako na tom mjestu. Evo ovdje došte dva mjesta, ko treba mjesto, ovdje ima dva mjesta, treći red, kod Prane, dva mjesta. Evo Ruži i Jakša, neka dođu vamo, dole imaju mjesto, dođite dole. Ok. Dječko društvo Bosanska postavina. I staro su mladi sa jedno. Sa živo za dvoru, kada ću je čakvu na dvoru. Ja tebe, ja tebe na tvojom prozoru. Ja ti tebe na tvojom prozoru. Thank you.
Svaka čast, hvala lijepo.